Dobro, došli, drage moje. Dragi ljudi, ja se izvinjam, ja uvijek te ovo, te ono, više ne znam ko gleda ova moja videa, ali obraćam se damama, pošto su one češće tu i javljaju mi se u mail, i tako da pretpostavljam da je većina žena. Ja sam pristavila tamo, dinsta mi se ručak, možda i čujete. I prođe mi kroz glavu, jer sam prekjuče imala razgovor sa jednom ženom i ona je rekla takvu jednu divnu rečenicu i onda sam pomislila da bi trebalo snimiti video na tu temu, ali evo nisam uspjela do danas. A radi se o sljedećem. Sad ću reći jednu tu rečenicu i molim vas samo obratite pažnju kako se osjećate. Da li je za vas to istina ili laž? Dakle, radi se o jednoj narodnoj staroj izreci. Ja sam je više puta slušala i bila je dobar dio mog života, onako jedna smjernica u što sam ja povjerovala, ali eto, kada sam zamijenila, onda je zaista i počeo moj život u nekom boljem smjeru. Kažu, para na paru, a uš na uš. Da li ste čuli to i da li vi vjerujete u to? Jeste li ikad razmišljali o toj rečenici? Para na paru, uš na uš. Ja u proteklo ovih nekoliko dana radila sam, razgovarala sam sa ženama, kojima sam ponudila da uđu u jedno udruženje žena, a gdje mogu da se družimo. Dakle, ja sam u tim grupama, da se družimo, da se edukujemo, savjetujemo, dakle, podrška žena ženi. Isto tako ima veliki broj žena koje imaju te neke svoje male, ajde da kažem, biznise. Dakle, moguće je da razmijenimo jedna sa drugom uz adekvatno plaćanje, jeli, tih naših usluga ili proizvoda. I sad primijetila sam neke žene, ono, na prvu kažu da, hoću, kako da ne, i uđu u to udruženje žena. Međutim, tri žene za koje sam ja vjerovala da hoće, ako ništa, ono, radi mene, one su fino to naravno meni pojasnile da nisu spremne, da nisu one za to. Iako je ponuda, ono, savršena, i ja sam vidjela da one imaju straha, tu se jave, jel, te neke predrasude, pretpostavke, ko će znat šta je to, jel. I onda isto tako ova me jedna probudila, ali ona je brzo osvijestila se i rekla, šta ja ovo govorim, upravo ovu rečenicu. E, moja Esma, neće u para, ide na paru, uš na uš. I ali ona je tako brzo sama sebe osvijestila i rekla, o, wow, vidi, ovo je uvjerenje. I naravno zamijenila ga i rekla je, ne, ući ću da vidim šta je. I oduševila se. I zato vam govorim, tih uvjerenja ima niz. Ja još uvijek ne znam jesam li ja sve svoje počistila. Dobar dio jesam našla i pronašla. I kako sam otklanjala ta uvjerenja, dakle, kroz ove svoje tretmane, i kada ih iznesemo iz te tame na svjetlo, zamijenimo, naravno, vidimo da su to zaista sve velike zablude, laži koje nas drže, dakle, na tom jednom mjestu, da zaista smo povjerovali da moramo teško raditi da bismo zaradili. Povjerovali su mnogi da samo nepošteni ljudi imaju novac, da su bogati, dakle, kriminalci. Povjerovali smo da mi ne zaslužujemo to. Prosto ne zaslužujem. Ali šta je, ima još
veliki broj, to možete pronaći na internetu i dok ih slušate, samo osvijestite kako se osjećate, da li to vas zaista drži na tom nekom mjestu koji ne želite. Treba da samo shvatimo da u tom dijelu našeg uma, u toj podsvijesti, ima niz tih nekih sadržaja, uvjerenja, zaključaka, poražavajućih odluka koje nas koče u životu. Prosto koče nas, dakle mi ne možemo da osjetimo ni tu lakoću, ni ništa, jer sve ono u što mi vjerujemo, dakle mi ne znamo više ni u što vjerujemo, ali to što u što mi vjerujemo, to nam se servira u životu. Dakle, ako ja vjerujem da moram teško raditi da bi zaradila, da tamo neko ne mora, ali ja moram, dakle ja imam to uvjerenje. I ja ću, pošto vjerujem u to, normalno da ću ja onda da teško radim, da dobijem, dakle evo ti, u to vjeruješ i eto ti. Dakle, ako ja vjerujem da ja nisam zaslužila da imam, onda zaista ja neću imati. Moguće je, ljudi, osvijestite to sebi, moguće ih je mijenjati, otpuštati i doživljavati, dakle, rasterećenje i svjedočiti zaista lagodnijem, ljepšim i boljim životu. Dakle, mi sami možemo, mi smo od te vrhovne sile osposobljeni, mi imamo tu moć da možemo reprogramirati ono u što sam vjerovala. Ako mi to ne služi, ja to, dakle, mogu zamijeniti. Ali su nas uvjerili, namjerno, nenamjerno, nećemo ulaziti u to, bilo je tako kako je bilo, ali hajde ovog trenutka razmislite o svom životu. Kakve situacije, kakva je vaša realnost? I vidite da u što ja to vjerujem kad tako nešto imam. U što ja vjerujem ako mi je partner, na primjer, takav kakav je. U što, zašto je meni to? Proispitujte sebe i možete pomoći sami sebi. Eto, neću dužiti. Dakle, mijenjajte ta uvjerenja, molim vas, ukoliko i čujete da neko kaže, ama neće mene, para ide na paru, uš na uš, bar recite, to je laž, to je zabluda, to je zamka, nemoj u to vjerovati. Ako ništa, malo da proširimo svijest, tako mi koji znamo za to, da to proširimo, i ljudi će prosto onda samo jednog dana da kažu, pa da, nije to moja istina. To nije moja istina. Treba da shvatimo da sve obilje dolazi od te vrhovne sile. Od vrhovne sile. Kada mi to čvrsto vjerujemo, nema šanse da nam nešto fali. Nema šanse, ali treba u to povjerovati. Eto, toliko. Hvala vam. Hvala vam da, evo, ste kliknuli na taj video. Sve vas toplo pozdravljam, šaljem vam ljubav i ostavljam najveći mir.